Ovo je jedina škola, kao što znate, u Livoj Rijeci i mi smo svjesni činjenice da škole u malim sredinama nisu samo mjesta za učenje, nego su zapravo srce ove sredine. U crnogorskom elektroprenosnom sistemu mišljenje smo da je ulaganje u obrazovanje zapravo ulaganje u budućnost. Djeca koja danas sjede u ovim školskim klupama, ona su sutra stub razvoja našeg društva i za to smo jako, jako ponosni zašto smo dio ovog projekta obnove škole. Na kraju želio bih i da učenicima i nastavnicima i direktorici Vesni ove škole poželim puno uspjeha u budućem učenju i radu i sa željom da im obnova ove škole donese i novu energiju i novu inspiraciju za buduće uspjehe. Hvala vam još jednom i živjeli.